Predraga braćo, zamolimo Boga, Oca Svemogućega, da ovo dijelo što ga danas započinjemo pridonese izgradnji Kraljevstva Božjeg. Sve je počelo na groblju, na Novu godinu. Žena misli da bi morao kod psihijatra. Evo, ovo ti je moja terapija. Jebote, vepar da te jemo. Gdje su zatvorenici? U ćelijama zbog vaše sigurnosti. Ponekad dvojice spavaju u jednom krevetu. Dobar dan. Dobar dan. Podnosim prijavu protiv ministra Kelave i podnosim prijavu protiv sebe. Gospodine ministre, čekaju nas. Idite vi, sad ću ja. Pan! Jesi vidio neke ljude s mrtvačkim sanducima? Koje ljude? Gospodine ministre, molim vas, otvorite. Otvaram 102. zatvorenu sjednicu hrvatske vlade sa samo jednom točkom dnevnog reda. Ja ga molim da izađe, ali on neće. Zašto ga ne proglasite psihički bolest? Jesi ti normalan? Izlazi van. Sad će majci vidjet ko je ovdje luda, ko je normalan. Marine! A da mu stavimo nešto u hranu? Izvrsna ideja, predsjedniče. Ja mislim da su to Srbi napravili. Idite svi u pičku materinu. I ti, i premijer, i predsjednik, i država, i cijela vlada. Koja je ovo država? Generale! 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 Mila kao da si nabravna, mila kuda si planina.